počinju li vrtasići, bili smo na Stradunu.
Nakon 7 radionica kroz cijelu školsku godinu, ovo je kruna svih događanja. Preko 2000 mladih djece je sudjelovalo u forumu mladih tijekom cijele školske godine. I ovo zapravo predstavlja pregled svega onoga što je tijekom školske 2017-18. U gradu Dubrovniku rađeno. Riječ je o projektu Mladi grad skupa koji se već nekoliko godina odvija i razvija, rekla bih, u gradu Dubrovniku, naravno kroz naš odjel, upravni odjel za obrazovanje. I evo, kao što vidite, na Stradunu će biti večeras lijepo i veselo i ja ovu priliku koristim čestitati svim sudionicima i naravno svima koji su radili i bili i mentori tijekom cijele godine. Thank you.
Ja ću na bini plesati valcer sa svojim prijateljicama iz razreda. Pripremali smo se dosta. Mi smo vježbali, plesali i smišljali koreografije. I što ste sve smislili u ovoj godini? Pa smislili smo mnogo plesnih koraka, arlekine, kući lutaka i tako dalje. Naučila sam svašta, puno plesnih pokreta i akrobacija. A volim plesati, učim nešto novo. Meni je bilo baš super, zabavila sam se i naučila sam puno stvari. Vidimo se na jesen kad počne škola.